veći broj izbjeglica u ostale države članice. Evo se vas lijepo pozdravljam. Upravo je završila još jedna sjednica međuvladine radne skupine za prihvat i zbrinjavanje raseljenih osoba iz Ukrajine. Kao što znate, na prošloj sjednici vlade donesena je odluka o financiranju troškova za stambeno zbrinjavanje raseljenih osoba u pojedinačnom smještaju. Na temelju toga i na temelju odluke je Ministarstvo unutarnjih poslova, odnosno Ravnateljstvo civilne zaštite, izradilo posebne upute, ali je izradilo i obrasce koji sadrže sve one elemente koji su nam bitni i kao sustav, naravno, koji su bitni raseljenim osobama, ali i onim građanima Republike Hrvatske koji će dati svoje stambene objekte na raspolaganje izbjeglicama kako bi svi ostvarili ona prava koja proizlaze iz odluke vlade. Prije svega, naravno, vidjet ćete da postoji izjava korisnika koji je suglasan sa dodjelom i korištenjem određene stambene jedinice. Također, sačinit će se i zapisnik. Ono što je posebno bitno naglasiti, prije nego što se neka stambena jedinica stavi na raspolaganje izbjeglim osobama, morat će se obići od strane lokalnog stožera civilne zaštite, čiji će načelnik zapravo izdati potvrdu o nadzoru stambene jedinice, tako da znamo da stambena jedinica odgovara svim onim kriterijima koji su postavljeni kao minimalni kriteriji za izdavanje takvih smještajnih jedinica za osobe, a također i u raznim vidovima privatnog smještaja. Nama je cilj da se ta dinamika održi koliko je god moguće više, dakle dinamika smještanja u pojedinačne objekte, to sa sobom nosi tri prednosti. To je dobro za same izbjeglice, da nisu u nekim kolektivnim smještajima ili da su što manje smješteni u takvim objektima. Drugo, po našim izračunima, to je i ekonomičnije, jer ne zaboravimo da u ovom trenutku ne samo Hrvatska, nego i ostale države članice Europske unije sve troškove pokrivaju uglavnom iz nacionalnog proračuna. I s treće strane, bitno je imati u vidu koliko bi se morali suočiti sa većim priljevom, onda bi imali više tih kolektivnih smještaja na raspolaganju. Dakle, to je ta logika. U ovom trenutku već na gornjoj granici svojih prihvatnih kapaciteta, što će kroz platformu solidarnosti vjerojatno otvoriti i mogućnost, odnosno potrebu da se taj teret koliko je moguće donekle ravnopravnije raspodijeli između država članica.